napravio jednu malu eksploziju u ovih nekoliko mjeseci. Mislim da će napraviti veliku karijeru, mislim da će završiti u velikom europskom klubu, ali žao mi je što će vrlo brzo otići iz Dinama. Šimo Vrsaljko je zasluženo dobio ovu nagradu. Smatramo da je bio jedan od pokretača mlade reprezentacije u tim dobrim igrama i isto tako odličnim igrama u Dinamu. Pozvao ga Slaven Bilić u reprezentaciju, što je zapravo najveća čast za svakog igrača. I čestitamo mu i želimo mu da bude i iduće godine još bolje.